Davno je to nekad bilo, kad je procvalo, cvijeće odcvalo. U Amelovom vrtu i dalje uspijeva desetak vrsta banana, od kojih su neke visoke i 7 metara. Palme, na desetine vrsta kaktusa, juke, sibirski limun i ostali citrusi, bambus, 20 vrsta agava, ukrasno grmlje, pa čak i kafa i palma koja raste samo u Kini. Pažnju plijene i ljiljani i pavitine različitih boja, kako nam Amel priča, ovog proljeća su magnolije posebno lijepo cvale. Amel je prije nepune 2 godine svoj život nastavio u Hrvatskoj, tačnije u Zagrebu, gdje je pronašao posao. Od tada do danas brigu o njegovom vrtu vode roditelji Šemsa i Fuad. Otišao sam iz Bosne u susjednu Hrvatsku. Tamo sam našao novi posao, zadovoljan sam. Znači, vrt je ostao u dobrim rukama kod mame i babe. Ti ih savjetuješ na daljinu? Da, čujemo se preko Vibera, savjetujem da ono što zanima, pita me kako ćemo, šta ćemo, kad ćemo zalt, šta presaditi, tako. Banane su zaista dosegle impozantnu visinu. Jesi li očekivao kada je sve ovo počelo da će ipak ovako dobro ostati? Pa nisam očekivao će baš toliko da poraste i da će uopće ostati u maglaju, jer jake su zime. A eto, porasa neki 6,5-7 metara ima visine. Ove godine, znači, 5 stabala je rodilo. Još jedna vrsta banane je rodila. Tako da sam zadovoljan sa svim. Ovo je već 3. godina kako? Pa da, 3. godina za redom. Znači, rode jedne, druge opstavi, tako pušta mlade non stop. I tako, u krug sve. Kad se voli, nije teško. I mi volimo i tako. Ali evo i vi upoznajete način održavanja ovih biljaka. Kako to vas Amel savjetuje iz Hrvatske? Preko Vibera. Šta vam govori? Šta treba posaditi, šta treba zaliti, šta treba negdje staviti i tako. A puno posla ima? Pa ima, ali kad se voli nije teško. Evo, ove banane zaista plijene svojom visinom. Jeste li vi očekivali kada je to sve počelo da će narasti? Nisam. Nije niko očekivao da će biti. Svi su s osmijehom gledali, pričali, a sad i već ima. Rekli ste da ste prošle godine i probali one banane koje su rodile. Jesu li bile ukusne? Jesu, ja i Amel smo probali. Banana dobra. Šta vi posebno volite? Evo, vidim da ovdje imate nekoliko vrsta ljiljana. Ne mogu se odlučiti na najviše, kad sve podjednako volim. Sve. Što god vidim, volim ja. Znači i vi uživate u ovom? Uživam ja u ovom. To mi je odmor. Sjeme egzotičnih biljaka Amel i dalje nabavlja iz cijelog svijeta, od Azije i Afrike preko Australije, Amerike i Europe. Iz bilo kojeg vrtnog centra teško da će izaći bez 2-3 nove biljke, a kada dolazi u liječnicu, majci Šemsi obavezno donosi poklon, pretpostavljate, neku novu trajnicu. Još uvijek se nabave novi primjerci, palmi, kaktusa, agava, banana. Znači, šaljem mami, ona to sije, sadi, sluša savjete i tako. U dijelu Zagreba gdje živi na jednoj zelenoj površini počeo je podizati novi tropski vrt na opšte zadovoljstvo svih stanara. Pa zadovoljen sam. Malo promjene, dobro svima dođe. Tropske biljke, bolji ugođaj sve. Ali čula sam da se komšinice lijepo brinu o tome. Pa da, pa svi voli to. Bitno da je zelenilo i tako. U Zagrebu, kad je živiš trenutno, često odeš i u botanički vrt. Pa da, redovno ga obilazim da im kakvu ponudu imaju, nove biljke i tako. Ali ponudio si im i sam nešto? Pa da, ponudit ću im palme, neke kaktuse, i ako budu za, naravno. Šta su oni rekli na tu tvoju ponudu? Pa vidjet će, razmišljati o tome, jer još su male palmice, pa će vidjeti kako će dalje. Hoće li da se brinuti o njima, neće li. Ja dajem srcem, pa je. Mnogim ljudima sam poklonio i tamo, a po Bosni sam poklonio isto. Amelu se prošle godine ostvarila velika želja. Posjetio je Tajland, jednu od zemalja koja se nalazi u tropima. Za njega je to bio raj na zemlji. I po prvi put sam ošao baš tamo gdje hoću, znači tropi, teški tropi.
Pa, naprosto šokiran kad vidiš te banane, palme, kokosi. Treba to doživjeti. Jesi li nešto donio kao suvenir? Pa jesam palme sjeo. Ne može se bez tog ići na A daleka zašto to putovanja. pitaš? Tako se Evo, u tome vrtu puno je egzotičnih vrsta, ali jedna palma nam je posebno privukla pažnju, a to je palma koja raste u Kini. Na kakvim mjestima? Da, Trajkarpus princeps, znači raste na stijenama. U prirodi ugrožena vrsta, počela se širi po svijetu, što je meni baš drago. Znači ja imam isto jednu, tu jednu Zagrebu vani posađenu. I tako vidjet ćemo kako će napredati dalje. Uzgoj tropskih biljaka za Amela je velika ljubav, ali i strast. Do kada misli ovako? Dok god mogu. Znači, to ti ljubav prema biljkama i nema to.